Znači isto tako jedna interesantna forica, kombinacija string bendinga i slajdera. Znači kad zabendamo tom i onda slajdamo istim prstom na ton koji smo željeli dobiti. Isto tako možemo raditi i u silaznom obliku. Znači, to su sve efektići koji nam u bluesu uvijek dobro dođu. Jako bitna je stvar da zapamtite da su to stvari da bi uspjele, da bi bile uočljive u bluesu ili u roku, one moraju biti ritmički na prvu. Znači, one moraju biti ritmički na prvu. Jako bitna stvar. Eto, ja ću vam sad odsvirati jedan kratki lik da vidite zapravo kako melodijski bending može jako lijepo funkcionirati. Moj savjet, uzmite 2 tona, igrajte se, istražite i pokušajte pronaći od 2 tona što više mogućih načina kako ćete odsvirati ta 2 tona. Da ćete odsvirati to. Osnovno u teoriji glazbe melodija počinje s 2 tona. Melodija počinje s 2 tona. To je osnovno. Znači, uzmite 2 tona i vježbajte. Vježbajte kreativnost. Slušajte melodije koja vam dolazi u glavi i vježbajte. Znači, odsvirajte jedan ton, držite ga jedno vrijeme da traje i podsvjesno će vam se u glavi sam po sebi pojaviti sljedeći ton koji bi trebali odsvirati. To je ton koji će dati karakter vašoj glazbi, koji će obilježavati vaš stil sviranja, vašu kreativnost i davat će vam vrlo interesantne melodije. Jel' tako? Znači, vježbajte jednostavno. Jedan ton, dugački ton u početku. Hvala vam puno što ste odabrali ovu lekciju i nadam se da sam u nekoliko ovih kratkih riječi, nekoliko ovih primjera uspio približiti tehniku string bendanja i vibrata. Vidimo se u sljedećoj lekciji gdje ćemo se više posvećivati blues riffovima i blues patternima i različitim likovanjima. Do tada hvala puno na gledanju. Živjeli! Thank you.